preduvjet je da bi pomogao Bandić našim ljudima u Bosni i Hercegovini je da se stave glave skupa u Bosni i Hercegovini, svi naši ljudi. To je osnovno, treba pobijediti podjele. To je moja poruka našim ljudima u Bosni i Hercegovini. Druga rečenica. Mi se volimo kititi u Hrvatskoj izrazom da je strateški interes Hrvatske jedinstvena i suverena Bosna i Hercegovina, triju konstitutivni i ravnopravni naroda. Ovo zadnje posebno podvlačim. Da, to je strateški interes, ali prije svega je strateški interes Hrvatske ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I to je zadaća čelnih ljudi Hrvatske, da brinu o toj ravnopravnosti. Ukoliko se ta ravnopravnost ne pokaže, moram reći ovdje iz Stoca, to ću reći danas i u Mostaru, onda hrvatski ljudi imaju pravo tražiti svoj entitet.